Božji blagoslov svima. Evo da podijelimo s vama jednu temu ili dio jedne teme. O tome smo već nešto govorili, nešto ćemo novo spomenuti, pa evo, možemo krenuti. Prva misao je: prava vjera nikad ne propušta donijeti rezultat. Nekad ljudi miješaju i misle da imaju vjeru, a imaju samo nadu ili želju. Započnimo govoriti o vjeri za ozdravljenje. Neka isceljenja inicira sam Bog, no većinu isceljenja u Bibliji nije inicirao Bog, već vjera pojedinca. Vjera oslobađa silu, ali objekt vjere je Bog. Vjera nije sredstvo plaćanja, a nekad ljudi imaju vjeru u vjeru, što opet nije najbolje točno. Neki službenici kao Smith Wigglesworth funkcionirao je na temelju vjere. Neki su više oslonjeni na pomazanje i silu, neki oslonjeni kroz razumijevanje vlasti i autoriteta koji imaju. Znači, više je načina i razina služenja u tome području. Na primjer, John G. Lake je obilježavao jedan dio službe, a to je njegova sila, zračenje njegove sile od Boga u koje je on toliko bio pouzdan. Dok je Cary Blake isticao golu vjeru koja uvijek radi, to je ispravno, ali nije jedini način i treba uzeti u obzir ostale varijante. Uzbuđena vjera, kopiranje obrasca ili principa. Što ljudi nekad rade? Ljudi vide nekog drugog, idu hodati u vjeri po njegovom primjeru i nekad nastane problem. Problem nastaje zato što ljudi imitiraju tuđe principe, a nemaju za to pokriće. Ljudi misle da imaju vjeru, a nemaju, a rezultati su točno prema mjeri vjere koju imaju. Ako imaju malu vjeru, a oni misle da imaju veliku vjeru, onda to za njih nekad može biti pogubno. Mnogi se ljudi uzbude po pitanju vjere, čuju ili vide nečije svjedočanstvo, priču, propovijed i ponekad oni koji su uzbuđeni u vjeri idu preko njihovog stupnja vjere. Mi ne želimo samo uzbuditi vjeru, nego naučiti kako djelovati u principima vjere, da se osoba potakne na vjeru, ali da djeluje na svojoj razini i raste. Vjera se razvija. Kada djelujete u principima vjere, najprije ih prakticirajte prije nego ih počnete naučavati dalje. David Young Cho je pričao kako je dobio uputstvo i vjeru od Boga o velikom materijalnom poduhvatu. Isto to je vidio jedan od vjernika i uzbuđen u vjeri pokušao je kopirati principe bez vjere i bez Božjeg vodstva i završio bankrotom i još k tome na kraju ogorčen na Boga. Ozdravljenje, vjera, medicina i doktori. Knjiga Sirohova, 38. poglavlje, 9-10. Sine moj, u bolesti ne budi potišten, već se Bogu moli, jer On zdravlje daje. Bježi od nepravde i ne budi pristran i od svih grijeha očisti srce. Knjiga Sirohova, 38.12, znači deuterokanonska knjiga. Ali i liječniku mjesta daj, i njega je Gospod stvorio, nek nije daleko od tebe, jer i on je potreban. U Kološanima 4.12 čitamo: pozdravlja vas Luka, ljubljeni liječnik i Dema. Vidimo da je Luka bio liječnik. Pavao daje savjet Timoteju. U 1. Timoteju 5.23 kaže: ne pij više samo vode, nego uzimaj i malo vina poradi želuca i čestih svojih slabosti. Neki ljudi su protiv liječnika i ne odobravaju odlazak liječniku jer time misle da pokazuju nevjeru u Boga. Ali to je pogrešno. Druga ljetopisima 16.12. piše za kralju Asa. Razbolio se 39. godine kraljevanja od nogu, te mu se bolest veoma pogoršala, ali ni u bolesti nije tražio Jahvu nego liječnike. Ali ovdje nije problem što je Asa tražio liječnike, nego što nije uopće tražio Boga. Mi se uvijek prvo pouzdajemo u Boga, Bog daje zdravlje, čak i nadnaravno, ali kad idemo i liječniku, pouzdajemo se u Boga i njegovo djelovanje kroz liječnika. Knjiga Sirohova 38.4-8 kaže:
Gospod od zemlje pravi lijekove i razuman ih čovjek ne odbacuje. Nije li po drvetu voda postala slatka, pokazujući tako svoju moć? Ljudima je dao znanost da uzmognu slaviti snagu djela njegovih. Njime se liječi i bol ublažuje, od njih ljekarnik lijekove priprema. Tako nema kraja djelima njegovim i po njemu se blagostanje širi svijetom. Ljudi bi nekad čuli svjedočanstvo ili princip i ugledali se na tuđu vjeru i željeli kopirati do te mjere da bi u bolesti odbijali liječničku pomoć. No nekad može to biti pogubno. Ako misliš da imaš vjere tamo gdje ti je zdravlje u opasnosti, a nemaš je, onda se trebaš poniziti i tražiti drugoga da vjeruje za tebe, a ako on ne može, onda traži doktorsku pomoć. Ili nemoj prestati koristiti doktorsku pomoć dok se ne pojavi netko ili ti sam čija vjera nadilazi problem i iscijelite, a doktor će potvrditi. Neće doktorska pomoć smetati da Isus djeluje. Ljudi nekad nemaju vjeru, a kopiraju druge i čine pogreške. Budi razuman u vezi svog stupnja vjere i ljubavi. Ljudi bi mogli razviti svoju vjeru za to područje kroz neko vrijeme, kroz ispovjed vjere, mada to nije jedini način, ali većina još nemaju takvu vjeru da mogu sami za sebe da prime božansko isceljenje. Ako ih ti na silu guraš tamo govoreći, ako stvarno vjeruješ u Boga ti ćeš odbaciti medicinu ili da si ti stvarno povjerovao Bogu ti bi prestao ići k doktoru, mnogi od njih će umrijeti ako se radi o smrtonosnoj bolesti. Može biti da ste se vi razvili svoju vjeru do te razine, ali nemojte pokušavati sve gurnuti na tu razinu. Nemoj ih podcjenjivati, staviti im osjećaj krivice ili manje vrijednosti ako oni koriste medicinu. Vjera se razvija, vjera raste. George Miller, pokretač sirotišta za djecu, je rekao: na isti način kako sam na početku vjerovao za Božju providnost za $1, sada, nakon 50 godina, mogu na isti način, istom lakoćom, vjerovati Bogu za $500,000. Neki ljudi mogu vjerovati da će ih Bog iscijeliti, ali neki ljudi su na stupnju vjere da vjeruju da će ih Bog kroz doktora iscijeliti, da će im Bog dati najbolji lijek ili najboljeg doktora i dati mu mudrost da ih operira i da će se oporaviti. I to je onda ono što bi oni trebali učiniti. Da, istina je, postoji više, ali to je dopuštena volja Božja i tako se raste. Netko želi vjerovati Bogu za svoje isceljenje, ali nije stvar što želiš, nego koliko možeš, koliko se razvila tvoja vjera. Nemojte nikome govoriti da baca svoje lijekove ili odbace medicinu. Ako im Bog to kaže, onda je to u redu. Neki ljudi imaju ideju da će ih Bog iscijeliti samo zato što ne uzimaju lijekove ili medicinu. Misle da to dokazuje da imaju vjeru. Ne dokazuje, jer to što su pokušali kopirati nekoga bez vjere. I mnogi su umrli sa biblijskim stihovima na ustama, ako je u pitanju smrtonosna bolest. Da li ste se razvili do tog stupnja da možete primiti? Ako imate sumnju u to, onda idite k doktoru. Sagledaj sebe razumno i iskreno jer možete štetovati kod nekih ozbiljnih situacija. Pohvalno je ako netko vjeruje i ne ide kod doktora. Ali ako netko misli da vjeruje i ne ide kod doktora, a ne može si pomoći s tom malom vjerom, onda to za njega i za ljude oko njega može biti loše. Ako, na primjer, svoje dijete ne želite voditi doktoru ili ne želite koristiti medicinu za svoje dijete i onda dijete boluje i trpi bolove više dana, a vi mislite da vjerujete, zašto da neko drugi trpi ako vi mislite da vjerujete ili vježbate svoju vjeru ili princip na nekom drugom? Po mome, to nije u redu. Ljudi koji su na toj razini, kao što su bili Smith, Wigglesworth, Kenneth Hagin i drugi, koji su bili bolesni i nisu ozdravili odmah u vezi tih stvari, ali nisu umrli zbog toga. Oni
imaju tu snagu da mogu dugo trpiti ili duga vjerovanja. I onda ljudi kopiraju njih, a niti znaju pravu situaciju, niti sve okolnosti, i onda to za njih uistinu može biti pogubno. Još jedan problem je što neki ljudi ne razumiju sasvim dobro što je vjera. Oni misle ako govore da je to vjera. Ali kada govoriš iz vjere, onda se nešto dogodi. A kad govoriš bez vjere, ništa se ne dogodi. Marko 11.23. Istina je da se nekad vjerom nekome dok govori pojavi vjera. Ali pitanje je kome se pojavi i da li će biti dovoljno za riješiti problem. Stoga ljudi govore nešto i misle da to radi jer govore, ali to ne radi jer govore, nego radi kad govore iz srca ili kad vjeruju to što govore. Marko 11.24. Isus nije rekao vjerujte da imate i bit će vam. Rekao je vjerujte da primate i bit će vam. Vjerujte da ćete primiti i bit će vam. Ovdje je bitan prijevod koji imate. Znači ne moraš vjerovati da to već imaš jer očito je da nemaš. Vjeruj da primaš i budite ustrajni. Očekivanje je jedan oblik vjerovanja. Budite ustrajni, on će voditi sve ostalo. Međutim, ako idemo dalje, više razina. Ako nas za neke situacije muči, da li će nam vjera biti dovoljno jaka, da nas, na primjer, iscijeli, i da li će nas Bog htjeti iscijeliti, vjera nije nešto čime mi njega prisiljavamo da učini ono što nam treba. Jer neke stvari je već on i učinio. On je to već učinio i mi ga našom vjerom ne možemo potaknuti da on to učini. Sve što činimo našom vjerom je da primamo ono što nam je on već osigurao. Ako mislimo da našom vjerom njega prisiljavamo da se očituje ili da nešto napravi, onda ta vjera postaje dijelo zakona. A ta vjera prima jako malo ili nimalo milosti koja nam pripada u Kristu Isusu. Biblijska istina je njegovim ranama mi smo već iscijeljeni. I sad ide faza primanja koja opet ima na nekoliko načina. Nijekanje stvarnosti. Ljudi nekad nijeću stvarnost. Kada tebe boli noga, ti ne kažeš ne boli me noga, zato jer te boli. Vjera nije nijekanje činjenica. Vjera je zamijeniti činjenice Božjom riječju. Naprimjer, njegovim ranama ja sam iscijeljen, boli, nestani. Kada bi čovjek znao i bio siguran da na njegovoj njivi negdje ima zakopano blago, on bi kopao s bagerom brzo, ali da ima i lopatu, isto će kopati, mada će mu duže trebati, ali će ustrajati budući da sigurno i 100% zna da na njivi ima blago. Neće kopati samo 2 dana i reći nisam našao, možda nema i odustati. Dok si siguran, kopaš dok ne dođeš do njega. Primamo po vjeri u njegovo djelo, u njegovu ljubav, u njegovu milost. To je vjera kako vi prisvajate i primate što vam je Bog već osigurao Isusu. Nije da mi moramo više moliti, više postiti, više čitati, jer onda naša vjera postaje djelo i mislimo da nam mora dati plaću, jer smo tako i tako vjerovali, postili, molili, čitali, davali, ljubili druge. I to je sve ok raditi, ali treba to staviti u ispravan zaključak. Isto tako, jako, jako je važno da se prisjetimo da ima više načina kako nadnaravno primamo iscjeljenje ili oslobođenje, da se ne forsira i ograniči na samo taj jedan način vjerovati sam za sebe i primiti. Bog nas može iscijeliti ili osloboditi tako da neko drugi moli, zapovijeda za nas uz polaganje ruku, bez polaganja ruku, čak ako i vi sumnjate. Neki ljudi su bili iscijeljeni, primljeni primanjem proročke riječi ili riječi znanja. Neki su primili iscijeljenje tokom službe za vrijeme propovjedi ili slavljenja, da nitko nije molio za njih i tako dalje. Bog djeluje različito. Ljudi djeluju iz različitih osnova i na različite načine u toj službi. I koji je način i metoda najbolja? Ona koja za vas funkcionira, ono kako vas vodi Duh Boži. Zato osluškujte vodstvo Duha.
I sjetite se da postoji rast, vjera koja raste. Dok još nemamo tu razinu vjere kao Isus, da ide odmah, da se dogodi odmah, ali možemo krenuti s tom vjerom koju imamo i biti ustrajni. Nekad je istrijeljenje progresivno i postepeno, nekad je trenutno i odmah, nekad treba moliti, to je služiti istrijeljenje više puta, u više navrata, nekad treba duža molitva. Norvel Hayes je pričao kako mu je Isus rekao da mora ići u onaj grad moliti za jednog opsjednutog. On ga je pitao, pa imaš tamo Isuse i druge crkve i druge vjernike, zašto ne pošalješ nekoga od njih? Isus mu je rekao da nitko tamo nema vjeru za to. Neki od njih imaju vjeru, ali samo na 15 minuta, a meni treba u ovom slučaju vjera 5 sati. Oslanjajući se na Božje obećanje i blagoslove, ipak ne možemo propustiti vidjeti da nekad postoje uvjeti ili prepreke. Derek Prince ih je znao spominjati, neki drugi službenici su ih smanjili na manji broj. Neka obećanja jesu bezuvjetna, ali ne možemo ne zamijetiti u nekim slučajevima biblijski ako. Ne možemo ne zamijetiti pokajanje, oprosti, zakon sjetve i žetve, zakon vjere o kojem smo govorili, zakon duha života. Ne možemo ne zamijetiti Jakovljevu poslanicu 5.14-16, 1. Petrovu 3-7 i tako dalje. Fokusirajte se da vas vodi Duh Božji. Ako si ispunjen sobom, počećeš čuti više svoj glas i bit ćeš zbunjen govori li Bog ili ne. Ispunjavaj se njime još više. Slušaj poticaje. Ako osjećaš suhoću, zbunjenost, oslanjaj se na pismo, izaći ćeš iz ovog stanja i opet ćeš osjećati njegovu prisutnost i jasnije vodstvo. I sjeti se, kršćanstvo je jednostavno. Milost vam i mir u obilju po gospodinu našemu Isusu Kristu. Amen.